Rekordan broj izlagača predstavio je svoje proizvode na već 15. po redu gospodarskom sajmu, sajmu sira u Grubišnom polju. Tradicionalan je to sajam koji organizira grad Grubišno polje uz suorganizaciju Bjelovarsko-bilogorske županije i Bjelovarskog sajma, a sve s ciljem promicanja poljoprivrede i mljekarstva kao važnih gospodarskih grana. Prije 15 godina krenuli smo sa 40-ak izlagača u Grubišnom polju. Danas ih je 152 na sajmu. Konstantno i permanentno se povećava broj izlagača. Ove godine je rekordan, 23% više nego prošle godine. To nas veseli. Sajam, što je polučio sajam? Mi smo krenuli sa sajmom sira, bilo je puno više izlagača sira. Puno njih se u međuvremenu ugasilo. Ostali su oni koji su opstali na našem tržištu. Ovaj sajam je bio i nekakovi i pokazatelj da se na državnoj razini ne dešavaju poticajne mjere za razvoj OPG-a i malih obrtnika, poduzetnika. Danas, evo, želim reći da je možda jedna druga situacija. Svi oni koji eventualno i nisu uspjeli, a imaju viziju i ideju, imaju mogućnost vidjeti kako zatvoriti financijske konstrukcije iz fondova Europske unije, kako zatvoriti financijsku konstrukciju potporama i naše lokalne uprave na našem području, jer želimo pratiti te trendove financiranja. I mislim da su olakšavajuće okolnosti u ovo vrijeme za sve te koji su ovdje. Ovo događanje, ovaj gospodarski sajam sira, je zaista manifestacija od značaja za ovaj kraj, dakle za cijeli kraj, pa i za cijelu županiju. Veći broj izlagača jasno svjedoči tome, dakle, da on dobiva se na većoj i većoj važnosti. Naravno, kao što je gradonačelnik rekao, nije tu samo, dakle, prisutnost sirara važna, nego, dakle, tu ima i svih drugih, dakle, zanimanja, tradicijskih obrta, zanata i naravno svih ostalih koji su tu pronašli nekakav svoj interes, a siguran sam da će se ovdje isto tako sklopiti i nova, dakle, poslovna prijateljstva i suradnje. Vidim da je sajam odlično organiziran, naravno da mu u tome pomažu, dakle, resorna ministarstva koja su, dakle, uključena na neki način, odnosno sufinancirajući, dakle, cijeli sajam. I ono što je, dakle, posebno važno, znači, poljoprivreda kao jedna od najvažnijih ključnih gospodarskih grana na ovom našem području je, dakle, prepoznata kao nešto što je iznimno važno za Republiku Hrvatsku, za ovu županiju, za ovaj grubišno-poljski kraj, a isto tako, znači, njena strateška važnost je, i rekao bih, i pitanje čak i nacionalne sigurnosti. A ono što je, dakle, posebno, dakle, važno u ovom trenutku su upravo ruralna područja i to ona slabije razvijena, o čemu, dakle, Vlada Republike Hrvatske posebno skrbi. Ovaj događaj i ovaj sajam je jedino mjesto u ovom dijelu Hrvatske gdje ti ljudi mogu i pokazati to što rade, da to vide šira javnost, da to vide građani, da to možete doći i vi novinari i da možete pokazati da imamo proizvođače koji u stvari još uvijek proizvode sir u ovim našim prostorima. A s druge strane vidim da dolaze iz Osječko-baranjske županije i iz drugih županija. Dakle, ovaj sajam treba opstati jer oni koji se još uvijek bave proizvodnjom sira na svojim gospodarstvima imaju priliku gdje to mogu i pokazati. Osim izložbeno-prodajnog dijela, gospodarski sajam bio je i prilika za ocjenjivanje kvalitete sireva. Titulu šampiona odnio je polutvrdi punomasni kozi sir u Merlou. To smo uveli sad prije jednog, ajde recimo dva mjeseca, taj sir kao novi u našu široku paletu naših sireva. I evo, sviđa se kupcima našim brojnima i evo, odlučili smo se poslati ga i na ocjenjivanje. Znači, sviđa se i komisiji. I evo, mi zadovoljni. Ma ideja je vrlo jednostavna. Ja sam naime ljubitelj Božanske kapljice. A to je spada tu Merlot, u tu Božansku kapljicu. A ljubite se mi naše sireva, evo, volim naše sireve, ne naše, općenito volim sireve. I evo, jednostavno posle ovog sira ide vam dobra kapica. Onda smo ga probali sljubiti, da vidimo kako bi to bilo, da on pliva malo u tom Merlovu. Ja. I evo, pokazao se kao ispravno i dobar. U sklopu sajma održana su predavanja na temu mjera ruralnog razvoja za poljoprivrednike i potpora za obrtnike i poduzetnike iz nacionalnih sredstava i europskih fondova, kao i radionica izrade maslaca u vlastitoj kuhinji.